Najveća greška koju rade većina kršćana pri čitanju Biblije. Što mislite, što je to? Možda će neki od odgovora biti: ne molimo se i počnemo čitati Bibliju. Možda će netko drugi reći: tumačimo Bibliju kako želimo. Netko treći će možda reći: uopće je ne čitamo. Iako su to sve točni odgovori, postoji ipak i jedna stvar i jedna greška koju većina ljudi radi i koja dovodi mnoge u opasnost. Zbog te greške nastaju mnoge krive nauke i mnoge krive ideje o Bibliji i onome što Biblija govori. Govorimo o nečemu što se zove aizegeza. Možda će vam taj pojam ovako na prvu zvučati komplicirano i kompleksno, ali zapravo je vrlo jednostavno. Aizegeza u biti znači da mi naše vlastite ideje i naše vlastite misli učitavamo u biblijski tekst. Mogu vam dati primjer. Uzmemo bilo koji tekst iz Biblije i naš pojam tog teksta, našu ideju tog teksta, mi učitavamo unutar tog samog teksta. Znači, pronađemo riječi koje se tu nalaze da bi dokazali ono što se nalazi u našoj glavi. Međutim, to nije dobar pristup. Najbolji pristup čitanju Biblije je nešto što se zove egzegeza. Ponovno, možda to zvuči komplicirano, ali u svojoj biti je zapravo vrlo jednostavno. Pomoću egzegeze mi gledamo gramatiku teksta, gledamo riječi teksta i pokušavamo na osnovu toga izvući značenje teksta. To je laički ili narodni rečeno što je pjesnik htio reći. Na taj način treba čitati Bibliju i na taj način treba razumijevati Bibliju. Možemo vam dati neki konkretan primjer. Evo vam jedan konkretan primjer aizegeze, koji većina ljudi danas koristi, neovisno o tome kojoj kršćanskoj crkvi pripadaju. Čitamo iz 1. Timoteju 3. poglavlje 14. i 15. stih. Ovo ti pišem nadajući se da ću ubrzo doći k tebi. No ako okasnim, da znaš kako se treba vladati u kući Božjoj, koja je crkva Boga živoga, stup i uporište istine. Mnogi kršćani pročitaju ovaj tekst i ovu riječ crkva Božja, koja je stup i uporište istine, primjenjuju na onu crkvu kojoj oni pripadaju. To je primjer aizegeze. Znači, vi ste došli iz neke kršćanske crkve, imate određenu pozadinu i u taj tekst učitavate vašu pozadinu, vaš odgoj, vaše mišljenje o tome šta taj tekst govori. Međutim, pravo tumačenje ovog teksta bi bilo da pokušamo saznati koja se riječ koristila za crkvu, na koji način se riječ crkva pojavljuje kroz čitavu Bibliju i u kom smislu je korištena riječ crkva kroz čitavu Bibliju. Jel se to misli na neku određenu crkvu kao organizaciju, kao ustanovu, ili se možda misli na skup vjernih ljudi koji se drže onoga što Biblija uči. To je vrlo važno imati na umu. Tako da, ako koristimo ponovno naše ideje, možemo bilo što učitati u tekst što se u njemu ne nalazi. Sigurno sam da pitate kako ćemo onda moći prepoznati je li mi učitavamo naše misli u tekst, odnosno kako ćemo znati je li dobro tumačimo Bibliju, je li upravo shvaćamo ono što nam je taj tekst htio reći. A dragi moji gledatelji, najvažnije je da se prvo molimo Bogu da nam da Duha svog Svetoga. Bez Duha Svetoga, koji je autor Biblije, mi ne možemo razumjeti apsolutno ništa. Mi kao grešna bića nismo to u stanju. Međutim, Duh Sveti ne djeluje na neki magičan način, kao što mnogi očekuju, da će on neko posebno otkrivenje dati baš toj pojedinoj osobi. Ne, Duh Sveti djeluje intelektualno. On djeluje na naš um, na naš razum i poziva nas da koristimo snage našeg uma da bi saznali što nam taj tekst želi reći. Pa evo vam nekoliko pitanja koja sebi možete postaviti da biste prepoznali je li ja tumačim Bibliju onako kako o njoj piše. Prvo pitanje koje možete sebi postaviti: vadim li ja ovaj tekst iz njegovog konteksta? Što ovo znači? Ako uzimate jedan stih iz Biblije da biste dokazali neku nauku ili neko biblijsko učenje, onda ste vrlo vjerojatno počinili aizegezu, odnosno to da učitavate vaše vlastite ideje u taj tekst. Međutim, ako taj tekst izvadite i skupa sa njim ostale tekstove, ostale stihove koji se nalaze prije njega i poslije njega, onda pokazujete što je tema tog teksta. Znači, vrlo je bitno znati u kom se kontekstu taj stih nalazi. Koji su stihovi prije njega, koji su stihovi poslije njega. Ako to nije dovoljno, pročitajte čitavo poglavlje.
Ako ni to nije dovoljno, pročitajte poglavlje prije i poglavlje poslije. Ako ni to nije dovoljno, onda tu specifičnu riječ koja se spominje u tom tekstu pretražite kroz čitavu Bibliju i pogledajte na koji način je ona korištena. Tada ćete znati što je tim tekstom htio pisac poručiti. I na taj način bi se trebalo, usput rečeno, svaka knjiga koju čitamo, čitati. Jer ako u školi koristimo aizegezu, past ćemo, dobit ćemo jedinicu. Ali ako u školi koristimo egzegezu, odnosno naučimo prepoznavati što nam je pjesnik htio reći, što je pisac želio reći onim što je napisao, mi ćemo vrlo dobro razumjeti taj tekst. Ista stvar se koristi i za Bibliju. Također postoji još jedno drugo pravilo koje ponovno, kaže, može zvučati komplicirano, ali zapravo je vrlo jednostavno. A to se zove hermeneutika. Hermeneutika je u svojoj biti i u svojoj osnovi nauka o pravilima interpretiranja nekog teksta. Znači, koja mi pravila koristimo pri interpretaciji Biblije? Jel mi koristimo pravila neke crkve, jel mi koristimo pravila nekih ljudi ili koristimo pravila Biblije? I tu vam mogu dati neki primjer. Recimo, u Danielovim proročanstvima u 7. poglavlju konkretno imamo neke zvijeri, imamo neke rogove koji se spominju. Sad, da pitate ljude na cesti ili raznorazne teologe, oni mogu iznijeti svoje mišljenje ko su te zvijeri, što su ti rogovi. Međutim, ako ćemo koristiti pravila hermeneutike u Bibliji, idemo vidjeti onda što Biblija govori, što znači zvijer, što znače rogovi. I Biblija zapravo objašnjava te pojmove. Dakle, mi ne moramo sami zaključivati, sami donositi zaključke što ovi simboli znače, jer su nam oni već objašnjeni u Bibliji. Tako da nema potrebe da tražimo od nekog drugoga savjet, već je dovoljno da sami uzmemo Bibliju u ruke i pustimo da ona sama sebe objašnjava. Sigurno ste pogledali naš video pod nazivom Kako razumjeti Bibliju. Možete ga pronaći tu da biste mogli još bolje shvatiti na koji način zapravo trebamo čitati Bibliju. Ako je čitamo i unosimo vlastite ideje u nju, nećemo nigdje stići. Međutim, ako je čitamo onako da pustimo njoj da ona sama sebe objašnjava, dobro ćemo shvatiti taj tekst. Još druga pitanja koja možete sebi postaviti je za koga je to pisano, u kom dobu je to pisano, je li to moralna zapovijed ili neka kulturološka zapovijed, je li to neki događaj ili je izvještaj o nečemu, je li povijesni spis, je li nauka nekakva doktrina itd. itd. Znači, postavite sebi nekoliko pitanja da biste odredili što taj biblijski tekst govori. Ovo je vrlo važno imati na umu i pozivam vas da imate otvoren um i da se molite Bogu kad čitate Bibliju. I isto tako da budete oprezni kada čitate i pazite kako čitate. Jer naš um se često zna poigrati sa nama samima. Dragi gledatelji, ovo je bila još jedna od zaboravljenih istina i vidimo se u sljedećem videu.